Ajmo jednu sliku. Ko će nositi? Čiro. Umljava u noćima, tebe traži Bože moj. Da te nadrgine nije, snagom vječne ljubavi, tebe hvali, tebi pjevam. Sjedim mi, že Bože moj. Dragi braćo i sestre, evo i ove godine nas je okupio naš nebeski zaštitnik, Sveti Ilija Prorok, ovdje u njegovoj župi u Bosanskom Grahovu. Mi danas slavimo vanjsku proslavu patrona župe Svetog Ilije Proroka. Vjerujem da smo svi još uvijek u euforiji koju su nam priredili naši nogometaši. Mogu slobodno reći, uspjeh naših nogometaša je dar s neba. Providonosan dar s neba. Evo zato bih htio da ta euforija doista ne nestane, nego da se pretvori u duhovnu snagu. Da tu pozitivnu energiju usmjerimo u pozitivno, u dobro, u našem životu, u svim sferama našeg života. A temelj jest duhovni život. Temelj svega jesu duhovne vrijednosti. Evo zato bismo htjeli i danas moliti zagovor Svetog Ilije Proroka da nam izmoli obilje blagoslova s neba za nas, pojedinačno, za naše obitelji, za naše župe, za cjelokupni naš hrvatski narod i u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, gdje god se nalazi. Zato vas sve skupa pozdravljam i radujem se. Evo, pozdravljam vas u svoje osobno ime kao župnika, ali u ime svih naših župljana koji ovdje žive. Znam da ste došli sa svih strana, evo, iz susjedne Republike Hrvatske, tamo od Slavonije, Osijeka, Vinkovaca, Slavonskog Broda, Požege, Zagreba, pa sve do Istre, Šibenika, Splita, Knina, gdje žive naši grahovljaci u dijaspori, ali i naši dragi gosti, naši prijatelji. Također pozdravljam, evo i nas domaće ovdje, iz ovih naših krajeva, s ove strane Dinare, iz Livanjskog dekanata, iz Hercegovine i iz svih drugih župa i gradova odakle ste danas došli kod nas u Bosansko Grahovo. Ujedinimo svoja srca u molitvu. Pozdravljam predsjedatelja današnjeg mislog slavlja, fra Čiru Lovića, župnika u Biloj kod Livna, koji će predvoditi ovo misno slavlje i koji će, vjerujem nas, u svom stilu nadahnuti da doista pronađemo novo nadahnuće, novu snagu, novu inspiraciju za naš život. Pozdravljam također i svoga subrata, svećenika Dona Antu Vidovića, koji se trenutno nalazi, on je naše gore list, Livnjak iz Dobroga, ali biskupija ga je darovala Vatikanu, to je Svetoj stolici, za diplomatsku službu i nakon što je nedavno doktorirao u Rimu, evo, Sveta stolica ga šalje u diplomatsku misiju, zamislite, čak u daleki Sudan, u Afriku, dakle, u onaj saharski dio Afrike. Ante, dobrodošao i neka te prati Božji blagoslov. Pozdravljam predstavnike vlasti,
ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini, gospođu Ivanu Prišto, zamjenicu predsjedatelja Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koja je inače i generalni pokrovitelj manifestacije Dani Svetog Ilije, koja traje već od prošle subote. Pozdravljam predsjednika vlade Herceg-bosanske županije iz Livna, gospodina Ivana Jozića, i predstavnike vlasti iz Republike Hrvatske. Tu je gospođa Žana Čorić ispred Ureda za Hrvate u Bosni i Hercegovini vlade Republike Hrvatske. S osobitom radošću pozdravljam naše stare prijatelje, znance, hrvatske branitelje, na poseban način Termite iz Zadra, koji su ovdje prije 20 i više godina krvarili, a mnogi od njih su ovdje ostavili svoj život. Oni su se borili ovdje, zahvaljujući njihovoj žrtvi, mi se danas nalazimo ovdje u Bosanskom Grahovu, a s njima je također i gradonačelnik Zadra, gospodin Branko Dukić, koji je također, njihov prijatelj, suborac, pa i njega od srca pozdravljam. Pozdravljam klapu Žrnovnica iz Žrnovnice kod Splita, koji će uzveličati ovo mislno slavlje svojom prekrasnom pjesmom, a nakon svete mise, nakon blagoslova, pozivam vas da ostanete kratko, 15-20 minuta, da nam oni još održe prigodni duhovni koncert. Nemojte zamjeriti ako sam koga izostavio. Evo, nađite se svi pozdravljeni, nađite se svi u ovom pozdravu, ujedinimo svoje srce, radujmo se, pjevajmo, molimo zagovor Svetog Ilije. Čiro, molim te da započneš ovo sveto krisno slavu. Zar ne treba moliti? U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braćo i sestre, zamislite što današnji, dakle, gromovnik Sveti Ilija kojega slavimo, ovdje reče u uvodu ove svete mise. Revnovao sam veoma gorljivo za Gospodina nad vojskama. Kada to Ilija reče, velika je nama ovo poruka odmah na početku ove svete mise, da ako i mi nismo baš toliko revnovali, da danas donesemo odluku poslije svih ovih čitanja i govora, da u buduće revnujemo za Gospodina nad vojskama, onoga najvišega, najvećega stvoritelja svega vidljivoga i nevidljivoga svijeta. Evo, s ovim mislima saberimo se, skrušimo i stupimo ovo sveto misno slavno. S vama čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme povede Isus sa sobom Petra, Ivana i Jakova, te usiđe na goru da se pomoli. I dok se molio, izgled mu se lica izmijeni, a odjeća zasjela, zablesa. I gled, dva čovjeka razgovaraju s njime, bijako to Mojsije i Ilija. Ukazaše se u slavi i razgovaraju s njime o njegovu izlasku, što se doskora imao ispuniti u Jeruzalemu. No Petra i njegove drugove bijaše svladao san. Kad se probudiše, ugledaše njegovu slavu i dva čovjeka koji stajahu u zanju. I dok su oni odlazili od njega, reče Petar Isusu: Učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo 3 sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju, jednu Iliji. Nije znao što govori. Dok je on to govorio, pojavi se oblak i zasjeni. Ušavši u oblak, oni se prestrašiše, a glas se začu iz oblaka: Ovo je sin moj izabrani, njega slušajte. I upravo kad se začu glas, osta Isus sam. Oni su šutjeli i nikome onih dana nisu kazivali što su vidjeli. A riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre, okupili smo se ovdje u ime jednoga čovjeka, naravno uvijek je to ime Boga, ali imamo i ljude koji nas što bliže i bolje dovode u Božju blizinu. Jedan od njih je i Sveti Ilija,
prorok, gromovnik, koji je zaštitnik naše cijele Herce Bosne. A meni neki svećenici iz Slavonije kažu da su eto takvi Herce Bosne pa izabrali takvog zaštitnika, a vidio sam da i on ne zna dobro i Slavonija cijela, dakle Đakovačko-Osječka biskupija, ima zaštitnika Svetoga Ilije. Onda je se malo poprekušio i tako. Ali mi se ponosimo, treba nam jedan takav zaštitnik koji je, evo, blizu 3000 godina, 900 godina prije Hristovog dolaska, revnovao je i to borljivo za Gospodina Boga. I s njim nije bilo šale. Šepa, pa daj na jednu nogu da to ide u redu, a ne jedna i druga. To znači, kad je taj narod bio pred Ilijom, slavili su pravoga Boga Jahvu. Kad je iza leđa Iliji, onda onoga, kako je to ružno, Baala. Slavili Baala. Ali, kad je i kralj Akav i kraljica Izabela preuzeli Baala, onda je lako naći takvih podanika koji će biti nagrađeni od kralja i kraljice i neće biti progonjeni. Onda je lako bilo da oni imaju 450 onih svećenika Baalovi, pobila je ona sve, više nego Akav, proroke prave, ostao jedini Ilija. I on se borio, još mi malo čuti o tome, ovdje mu puno znadete, samo nam malo, kad je njemu dodjelo, nisam bolji od otaca svojih. Uzmi moj život, tak se više Ilija, lepo izrasta. Ali Bog šalje anđela pa ga pukne u rebe. Ustaj, evo ti tu i kruha i vode, jedi i pi. A evo se, napio, opet lepo izrasta, opet anđel ga pukne, opet jedi i pi, čekate daleki put i ići će dalje. Pa ćemo još to možda vidjeti malo još kasnije se tu vrnuti, jer samo ime Ilija znači moj Bog Gospodin, jedini pravi Bog, stvoritelj neba i zemlje, svega svemira, neki kažu ima više, ali svega, vidljivoga i nevidljivoga svijeta. Ilija ide za njim i revnuje. Pročitao sam da u Louvru, Lapornom muzeju u Parizu, i ispisan ovaj datum, ovdje sam ostavio i ne volim taj datum zapamka, ali da kamo govorim da bude istina, 1. rujna 1715. godina, 16 sati i 31 minuta. Šta je? Preminuo tada Luj XIV, koji on sebe nazvao kralj sunca. Kralj sunca, ljudi moji zamislite. Pa nije ni mjesec, nego baš sunca uzeo je zvijezdu. Znači da je tog momenta on preminuo. Nisam ja ovdje ni pošto da sad govorim o njemu, o njegovim dobrim ili zlim dijelima, nego sam to spomenuo ovdje, da će jedno imeni, neću to pisati sekunde, ali datum, hoće mi frat, imamo onaj svoj veliki rokovnik i svaki dan pročitamo kada me koji frat preminuo još od 14. stoljeća i mnogo toga imamo. Ali je sigurno i meni koji vam govorim i svakome od vas koji me slušate, jednoga dana poćemo s ovoga svijeta. Međutim, da je baš nešto strašno. Onda ne smo došli u crkvu. Govorim istinu. A govorim istinu onu pravu. Jer cijeli nam je ovaj život dat da se pripremamo za vječni život. Ovdje ono čak dobije jedinsko, može ispraviti. Možda i mi malo ja nekad zalutam autom, pa vrneš se opet dođeš na pravi put. Ali tu ne smijemo promašiti nikako. Evo, mi smo danas spremni da ovdje dođemo kod našeg dragog župnika i kod Svetoga Ilije, pa smo se malo spremali. Malo se Ilip se obukli, mislilo odijelo. I ja sam se spremao, malo sam razmišljao što ću vam danas reći, nisam onako tekst neba, jel to, ako treba i to mogu i to, ali malo sam razmišljao, pa da zaista budemo spremni. A pogotovo da budemo spremni za vječni život. Pa ljudi moji, nije to posao već gotovo 100 godina. Pojdo da bude u najtvrdnjem paklu proći. Ali ne može pakao i jest uz sve one muke to što nikad neće proći. Što tamo nema ni smrti,
Nema ni vode, nema ni kisika, ni svega, čovjek umire vječno, ali ne može umrijeti. A na drugu stranu, s Bogom. Poslije ovog dara koji nam je Bog dao, a to je naš život, i moj i tvoj. Nije nas nitko pitao, mi smo došli, pa vjerujte mi, da se ja najviše pitam, pa dragi Bože, što si ti mene stvorio? Ovoga Frčirko, zašto? Ja pitam ja to ne da prigovaram. Pa što sam ti ja to trebao? Pa kako sam da ga pitam, kako si mogao baš mene stvoriti? Kako baš mene? Mogao biti moj brat. Sve ovako ga govorim kao ja, da to nisam ja. Ali ja sam to, koji osjećam i vrućinu, ja dobro vrućinu podnosim, i hladnoću, i ne znam, nema, ne mogu se morati nekako i to sve. Baš ovo sam ja. Evo, malo o ovome da razmišljamo. Kao što je veliki grčki psiholog napisao knjigu Smisao života, onaj Viktor Frank, rekao je smisao našeg života jest smisao naše smrti. A ja volim još reći smisao našeg odlaska s ovoga svijeta na drugi. Jer smrti kao takve nema. Zapravo ovo je moje mišljenje. Smrt je jedino kad ja spavam. Tada ne znam ništa za se. Ne znam i do toga. Nekada mi bude žao i zastup, sad mi je žao bilo 3 puta zastup posle naših pobjeda, pa smo na Rigi čestitali cijelo ženu da večeras ne spavaš. Lego sam kasno, ali ne volim zaspati jer sam želio guštati u pobjedi naših vatrnih i tako. Ako zaspam da ne mogu guštati, onda ne mogu to. Evo vidite kako i dotle to može doći. Svega vidljivoga i nevidljivoga, i jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođena od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, ušao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice, postao čovjekom, razpet također za nas, pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Braćo i sestre, jedinom pravome darovatelju svakog dobra, po zagovoru svetog Ilije, uputimo svoje molitve govoreći: Gospodine, učvrsti nam vjeru. Gospodine, učvrsti nam vjeru. Za papu Franju, biskupa našeg Franju i sve pastire crkve, nadahni ih mudrošću svoga duha da hrabro navještaju tvoju vječnu riječ, molimo te. Gospodine, učvrsti nam I za vjeru. sve koje si po krštenju obilježio znakom Krista Spasitelja, obdari duhom mudrosti i vjerodostojnim životom, da svim ljudima daju svjedočanstvo prave vjere, molimo te. Gospodine, učvrsti nam vjeru. Za ovu župnu zajednicu koja pred likom proroka Ilije moli njegov zagovor, čuj naše molitve, podari nam ono što vodi putem spasenja i okrijepi nas svojim svetim duhom, molimo te. Gospodine, učvrsti nam vjeru. Za braću i sestre koji su zarobljeni tamom grijeha i mržnje, pomozi im spoznati tvoju dobrotu da te ponovno nađu u zajednici vjernika, molimo te. Gospodine, učvrsti nam vjeru. Za sve one koji žive u bolesti, osamljenosti ili siromaštvu, budi im bliz po bogatstvu svoje ljubavi, a sve kršćane nadahni da u njima prepoznaju tvoje milosno lice, molimo te. Gospodine, učvrsti nam vjeru. Za braću i sestre koji su se od nas po smrti odvojili, iskaži nad njima snagu svoje darežljive ljubavi i primi ih u zajedništvo svojih svetih, molimo te. Gospodine, učvrsti nam vjeru.
i na kraju u tišini svoga srca, po zagovoru proroka Ilije, iznesemo pred Gospodina svoju osobnu molitvu. Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo razum Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam uklon uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, koju sme Gospodina navještamo, koju se suče slavimo, koju slavni dolazak i šeklimo. slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, krv života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršuje ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Franjom, njegovim pomoćnim biskupom Markom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se svih pokojnih članova ove župne zajednice Svetog Ilije proroka u Bosanskom Grahovu, koji se s ovog svijeta pozvao k sebi, daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu dionicima i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen.
i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh nas svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista, Jer Tvoje kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Poželite mir jedni drugima. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš odbor moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. S kruhom jakih, tijelom i krvlju svoga Sina, daj da snagom te hrane, poput svetog Ilije, neumorno idemo u susret Tebi, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sjesti. Budem zahvaliti dragu Bogu što nam se sve okupio, što nam je podario ovako lijep dan, sunčan dan, evo da možemo svi skupa slaviti Boga, moliti zagovor svetog Ilije, a onda ako Bog da i nakon mise nastaviti bratsko druženje. Evo, obično na kraju koristim prigodu na početku pozdravim naše goste, a na kraju bih htio zahvaliti domaćinima, dragim mojim župljanima, župe Bosansko Grahovo, koji žive ovdje 24 sata, odnosno 365 dana u godini, ali i one koji su podrijetlom iz Grahova, ali evo, zbog raznih okolnosti, žive raseljeni diljem svijeta, ali koji su sastavni dio naše zajednice. I mi ih tako i smatramo. Ja bih još jedanput htio zahvaliti svojim župljanima i naravno, a svi moji župljani su članovi i udruge za očuvanje kulturno-povijesne baštine Don Juraj Gospomecić. Evo, ta udruga, odnosno svi župljani, podnijeli su najveći dio tereta u organizaciji ove kulturno-vjerske manifestacije Dani Svetog Ilije, koja traje već od subote, kada smo imali pljočkarski turnir i međunarodni, kada je došlo 50-ak pljočkara iz Slovenije, Hrvatske i odavde domaći iz Bosne i Hercegovine. Da vam sad ne objašnjavam što je to pljočkanje, to će vjerujem tamo nakon mise naši domaćini. A onda smo imali malo nogometni turnir
U četvrtak i jučer, evo, tradicionalno pjesničko sjelo u čast našega župnika, mučenika, Boga, uskoro i blaženika, Don Julija Gospodnetića u selu Korite. Evo, htio bih odati priznanje svojim vjernicima za trud, za sav trud, ali i za svu ljubav koju pokazuju prema ovom kraju, odnosno prema ovoj župi. Nas ovdje u Grahovu koji smo stvarno tu nema puno. Puno je veća, puno je brojnija grahovska dijaspora, počeo od Hrvatske, pa čak i preko oceana. Ali ja ovdje moram posvjedočiti, evo, i zahvaliti na zajedništvu koji moji vjernici, moji župljani, članovi udruge pokazuju. I zajedničkim trudom mi ovdje u župi ostvarujemo doista velike djela. Evo, ja sam čovjek koji je došao ovdje sa strane, za koju godinu ću sigurno i otići, to je tako godina svećenika, ali ono što me uvijek svaki put dirne jest ta ljubav i to zajedništvo koju ovdje naši ljudi, grahovski, katolici, Hrvati, malobrojni pokazuju. I velika djela koji se ne bi postidjeli čak mnogobrojnije župne zajednice. Evo, ova župa je doista malobrojna, ali živa, srca vatrena, kako smo ovih dana pjevali. Mi se ovdje radujemo i kad imamo godišnje 2 krštenja, i kad imamo 6 prvopričesnika, kad imamo 5 prizmenika, za nas je to velika radost, doista velika radost. Ja doista želim vama sa strane jednostavno vas potaknuti da nastavite biti solidarni sa katolicima, Hrvatima ovdje u Bosanskom Gradu. Svaki vaš dolazak sa strane i poseban način naših ljudi iz dijaspore za nas puno znači. Hvala vama, dragi Hrvati iz dijaspore, što ne zaboravljate svog Grahova, svojih korijena. Evo, ova dva ministranta nisu iz Grahova, ne žive, ali su podrijetlom iz Grahova, njihovi su roditelji iz Grahova. I njihova nazočnost, naravno, ova dvoje ministranta su tu iz Grahova, pokazuje da ovdje ima života, da Bog nije ostavio Grahova, da Bog nije napustio svoj. Hvala vam, dragi Hrvati iz dijaspore, što ne zaboravljate, što sudjelujete u životu župe, što također sudjelujete i u društvenoj odgovornosti, političkoj odgovornosti, što ste svi izvedeli osobne iskaze. To puno znači kad imamo svoje vijećnike Hrvata i u općini. Nije lako biti Hrvat u Gradu. Ne daj možda mislite da se žalimo, da patimo toga dok sam manje vrijednosti. Ne. Ali borimo se svako na svoju volju. Mi ovdje u crkvi kroz duhovni život, naši momci kroz političku organizaciju, kroz sudjelovanje u životu općine, udruga na kulturnoj sferi i svi skupa, što se kaže, pušemo u isti vjetar jer nam je zajednički cilj dobro našeg hrvatskog naroda ovdje u Bosni i Hercegovini. Evo, meni je drago da svake godine vidim jedno novo lice, podrijetlom iz Grada. Ove godine sam upoznao 2 novih lica koji su došli, jedno čak iz Beograda, a drugi momak iz Zagreba. I pazite, evo taj momak iz Turci koji sigurno vjeruje da jest, njemu je pradjed rođen iz Grada. Pradjed rodom iz Grada. On nikad nije bio u Grahovu, ali je znao je za svoje korijene, povezao se preko interneta, preko Facebooka i evo danas je prvi put ovdje u Grahovu, na zemlji svoga pradjeda i čuhunje. Sva Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Moja službenice Gospodnje, neka mi bude riječ tvoja. Sva Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. I riječ je tijelom postala. I prebivala među nama. Sva Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Hrista. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij duše naše, da mi koji smo bolanti od nagrišenju, spoznali utjelovljenje Hrista, Sina Tvoga,
pomoci njegovoj križu slave uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu Gospodinu našima. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijek vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijek vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijek vjekova. Da se dostoji svoju svetu crkvu ravnati i izdržati. Tebe molimo, usliši nas. Oče naš koji jesi na nebesima, sveci na tebe dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naša. Pokoj vječni, daj im Gospodine. I svjetlost vječna svjetlosti. Počivali u miru. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite i ostanite u miru. Bogu hvala. Isus.